Sigurnost na moru, prvi dio. Ovdje ćemo govoriti o temeljnom tečaju koji se mora položiti da bi se dobila matrikula, odnosno pomorska knjižnica. To je bivši B2, odnosno sada D2 tečaj, temeljne sigurnosti na moru. A cilj ovog tečaja je da steknete znanje i potrebne vještine kako bi u slučaju nesreće na moru bili sposobni brinuti za sebe, a i za druge preživjele, s naglaskom da uvijek držimo sigurnost na prvom mjestu. Od tema koje ćemo proučavati u ovom prvom dijelu, uvodnom dijelu, govorit ćemo o sigurnosti, o načelima preživljavanja na moru, o plovilima za preživljavanje i sredstvima za spašavanje, o SOLAS-u i priručniku za obavljanje vježbi, te o IMO simbolima za sigurnost. Krenimo. Mislim da smo svi čuli za Titanic, to je ovaj brod na slici koju vidite. Međutim, ne znaju svi njegovu ulogu u pomorskom svijetu sa aspekta sigurnosti. Nakon Titanika utvrđeno je da količina sigurnosne opreme na brodovima ne može biti ostavljena na volju brodovlasnika, već mora biti točno utvrđena, te je britanska vlada sazvala konferenciju 1913. godine i 1914. godine su donijeli konvenciju SOLAS, Safety of Life at Sea. Vidite ovdje, to je prva njena stranica potpisana u Londonu 20. siječnja 1914. Ona je tada isticala da svaki brod mora imati dovoljan broj opreme za maksimalan broj ljudi koje može prevoziti. Odnosno, ako brod može na sebe primiti 100 ljudi, sve skupa, govorimo o članovima posade i putnicima, onda mora imati za tih 100 ljudi mjesta u sredstvima za spašavanje. Tijekom godina najvažnije promjene u SOLAS-u su bile materijal od kojih se izrađuje oprema, postao je kvalitetniji, dugotrajniji, pouzdaniji, te količina koja se za neke brodove povećala i za 30%. Odnosno, to je značilo ako možete primiti 100 ljudi, morate imati mjesta za 130 ljudi u sredstvima za spašavanje. Razlog za ovo povećanje od 30% je zbog toga što prilikom napuštanja broda smatra se da će se određena količina ljudi ozlijediti ili će već biti ozlijeđena i samim time kad su ozlijeđeni zauzimaju više mjesta. I zbog toga na 100 ljudi morate imati 130 mjesta u sredstvima za spašavanje. Međutim, unatoč svoje prednosti, SOLAS konvencija imala jedan veliki nedostatak. Fokusirala se samo na opremu. Ona je govorila samo o opremi. Brod mora imati ovo, brod mora imati ono. I to je potaklo osnivanje Međunarodne pomorske organizacije IMO, International Maritime Organization, 1954. u Ženevi. Republika Hrvatska je članica IMO organizacije, tako da sve zakone ili pravila koja donese IMO mi moramo provoditi. Sad, jedna od najvažnijih promjena koje je IMO unio u svijet pomorstva bili su standardi za osposobljavanje, verificiranje i održavanje straže pomoraca i ovi STCW standardi, Standards of Training, Certification and Watch Keeping, su zahtijevali da svaka osoba koja se ukrca na brod prije samog ukrcaja mora biti osposobljena za rukovanje opremom za spašavanje na moru, za gašenje požara i pružanje prve pomoći. Ove tri stavke su nakon nekog vremena pojačane sa još jednom cjelinom, a to je društvena odgovornost. Postalo je očigledno da brodari sve više krcaju ljude prema kvaliteti koju ti ljudi, ti radnici pružaju, a ne prema nacionalnosti, vjeri ili boji kože. Tako da su danas sve posade multinacionalne i samim time postalo je važno da se budući pomorci pripreme na rad sa različitim kulturama, različitim vjerama i budu spremni na fleksibilnost u toj zatvorenoj radnoj okolini.
Što se tiče samog procesa osposobljavanja pomoraca, on uvijek počinje sa tečajem temeljne sigurnosti. Tu imamo dva podtečaja, možemo ih nazvati, odnosno nazivamo ih D1 i D2. D1 polaže bijelo osoblje, a D2 polažu svi drugi, ako žele dobiti matrikulu pomorsku knjižicu, ako žele navigavati. Nema neke velike razlike između ta dva tečaja, osim u satnici, D1 traje kraće. Nakon što se odradi ta temeljna sigurnost, djelatnik, odnosno radnik, sada pomorac, odlazi raditi na brod. Na brodu radi vježbe, što se tiče samog preživljavanja, vježbanja, sigurnosti na moru, gašenja požara, napuštanja broda. I onda na povratku doma ima obnovu znanja, odnosno obnavlja svoje znanje koje je stekao na prvom tečaju i svim drugim tečajima koje je položio. I ukoliko se želi ukrcati na brod u nekom drugom naprednijem svojstvu, mora steći nova znanja, mora položiti neke druge nove tečajeve. I s time se taj krug zatvara, proces obuke i osposobljavanja pomoraca. Položite tečaj, odradite vježbu, radite na brodu, obnavljate svoje znanje, stječete nove znanje i opet idete tako konstantno u krug. Kako bi se lakše snašli, sva važna oprema i njihova lokacija na brodu je jasno označena sa IMO signalima, odnosno naljepnicama koje svijetle u mraku. Tu sad imamo, evo naljepnice, par, nećemo ih sve proučiti, imamo brodicu za spašavanje, brodicu za prikupljanje, splav, kolut, kolut sa konopom, konop sa svjetlom, prsluk za spašavanje, dječji prsluk za spašavanje, termozaštno odijelo. To su sve te naljepnice koje možete očekivati da ćete naći na brodu i one će označavati lokaciju tog sredstva koje je nacrtano na samoj naljepnici. Idemo dalje. Također imate i naljepnice koje mogu biti u bliku strelica koje vas usmjeravaju prema sigurnoj lokaciji. A ovdje imamo opremu koja je dio GMDSS-a, to je Global Maritime Distress Safety System, odnosno globalni sustav za uzbunjivanje u slučajima traganja i spašavanja. Imate EPIRB, SART, pirotehniku, imate ovu ovdje oznaku, dakle tu trebate doći, to će najčešće biti na stanici za okupljanje, nosila gdje se nalaze pribor prve pomoći, odnosno mjesto gdje možete primiti, dobiti prvu pomoć. Što još imamo? Imamo kako doći do najbliže brodice za spašavanje. Na većim brodovima ćete više brodica za spašavanje pa će biti označeni brojevima. Brodica broj 1, brodica broj 2, 3, mjesto za okupljanje 1, 2, 3 i strelice koje vas vode do najbližeg mjesta za okupljanje. Eto. Osim ovih zelenih simbola koji nam označavaju lokaciju nekog uređaja ili opreme ili nas vode do najbliže sigurne lokacije, imamo i plave simbole koji se najčešće koriste za opisivanje neke jednostavne radnje koje morate izvesti. Evo ovdje, mislim da je sasvim jasno, očigledno sa slike što morate učiniti ako vidite ovu naljepnicu, zatvoriti vrata, upaliti motor, spustiti brodicu, spustiti splav, spustiti brodicu za prikupljanje, otpustiti kuku, aktivirati vodeni sprej u slučaju da ste u području zahvaćeno plamenom, aktivirati zrak u slučaju ako ste u području zahvaćenom otrovnim plinovima, otpustiti sigurnosne konope koji drže brodicu na mjestu da se ne bi oštetila u vožnji. Evo ovaj znak koji se najčešće ignorira za vrijeme vježbe, zavezati pojaseve. Ukoliko ne zavežete pojaseve, ta brodica za spašavanje postaje brodica za ubice. I najčešće ljudi nastradavaju za vrijeme vježbe u brodicama za spašavanje puno više nego u stvarnoj situaciji, jer u stvarnoj situaciji nikoga ne treba natjerati da se veže, već se veže sam od sebe, dok je vježba, računa da je to sve gubljenje vremena, ako će poginuti, svi će poginuti, tu nema spasa i šta bi se on sad tu vezao i gubio svoje vrijeme ili vezala i gubila svoje vrijeme.
tako da je ova zadnja plava najčešća koja se ignorira i zbog toga su i stavili tako, ima ispred svakog sica imate znak da se morate vezat. Neko će reći pa nisam malo dijete, da nisam sposoban, da ne znam da se moram vezat, ali nažalost postotak onih koji se ne vežu unatoč tome što znaju da se moraju vezati i rečeno im je da se vežu i imaju naljepnicu, imaju nacrtano da se vežu, ne vežu se. Osim ovih simbola imamo također oznake za protupožarnu opremu. Od ovdje ovih oznaka kojih ima mali milion, ako ćemo tako reći, važne su oznake vatrootpornih vrata. Evo, to su vam ove ovdje oznake vatrootporna vrata. Na novim brodovima ova će vrata biti automatski zatvorena i s time moramo paziti kad planiramo svoj put za bijeg da ne prolazimo kroz ta vrata. Odnosno, kad planirate svoj put za bijeg, svoju rutu za bijeg, vodite računa da vrata kroz koje ste prošli nemaju nikakvu narančastu ili crvenu oznaku, trokut, kvadrat ili rub da im je označen ili najjednostavnije da piše velikim slovima fire door, da ne prođete kroz ta vrata jer postoji mogućnost da će biti zatvorena i onda možete biti u problema ili ne znate gdje, kuda proći. Međutim, ako prođete kroz vrata i zaboravite ih zatvoriti ili ih ne otvorite, a nemaju oznaku da su protupožarna vrata, ne morate uopće strahovati. Takva vrata nemaju nikakvog utjecaja na samo širenje požara, odnosno neće niti pomoći, niti odmoći, ostavili ih otvorena ili ih ostavili zatvorena. Dok je za vatrootporna vrata jako važno da su po potrebi zatvorena ili otvorena prema naredbi zapovjednika broda. To je prvi dio što se tiče sigurnosti na moru, pošto je jako kratak, možemo ići odmah na sljedeći. I ovdje ćemo govoriti o slučajevima i vrstama opasnosti. Opasnosti na moru dijelimo na pod broj 1 potonuće, onda imamo nestanak osobe, požar ili eksploziju, nasukanje, imamo nepovoljne reakcije opasnog tereta i rizik rasutog tereta, pomicanje tereta i sudar. Sad ćemo proći svaki od ovih opasnosti pojedinačno. Ovo su najčešće opasnosti na moru. Moramo nešto znati o tim vrstama opasnosti, koje su mjere predostrožnosti koje se rade, koje su odredbe o požaru, što učiniti u slučaju potonuća, gdje tu igra ulogu stručnost posade i upoznavanje posade sa samom opremom i kako ispravno napustiti brod i koje su teškoće prilikom napuštanja broda. Idemo krenuti pod broj 1. Pod broj 1 je potonuće broda. Do potonuća broda danas dolazi jako rijetko, do potpunog potonuća broda, jer su brodovi izgrađeni sa protusudarnim i protupoplavnim pregradama, čija je svrha spriječiti prodor vode u sve prostore u brodu, tako da brodovi i sa nekim većim oštećenjima još uvijek mogu zadržati svoj plutajući položaj na površini mora. Naravno, što je brod noviji, trebao imati jača pojačanja, odnosno veće mogućnosti sprječavanja prodora vode u druge sekcije koje nisu oštećene u originalnom sudaru, odnosno prilikom originalnog oštećenja koje je nastalo. Prije su bile protusudarne, pa onda protupoplavne. Danas je ta funkcija jedne pregrade dvojna. Svaka pregrada je i protusudarna i protupoplavna. Protusudarna znači da ne dozvoljava da se sila koja je nastala prilikom kontakta tog nekog stranog tijela sa brodom i uzrokovala to inicijalno oštećenje, da se ne širi na ostatak konstrukcije broda, odnosno da raspršuje tu silu. Svaki brod ima određenu dozu fleksibilnosti koji mu omogućava da silu raširi po svim svojim dijelovima kako se ta sila ne bi fokusirala i uzrokovala veće oštećenje. Dok protupoplavne, samim naziv kaže, one sprečavaju prodor vode u druge sekcije broda. Što se tiče nestanka osobe, man overboard, kod pada osobe u more, ako smo je uočili, najvažnije je dojaviti mostu, odnosno osobi za kormilom, da okrene kormilo na stranu na koju je čovjek pao. E sad,
zašto okrenuti kormilo na stranu na koju je čovjek pao? Da li to znači da ga mi želimo pregaziti ili ćemo, ako okrenemo kormilo lijevo, uzrokovati da pramac ode lijevo i da pregazimo tu osobu? To nije točno. Što se događa? Kad brod plovi, kad plovi ravno, njegovo kormilo je u sredini. Kad mi okrenemo to kormilo, kad okrenemo kormilo lijevo, u ovom slučaju na stranu na koju je čovjek pao, ono što se događa jest prvo krma zbog struje vožnje, sile vode koja sad udara ovo kormilo, prvo krma odlazi desno i tek nakon što krma ode desno, pramac počne reagirati i ode lijevo. Odnosno, učinili smo najvažniju stvar za osobu koja je pala u more, udaljili smo propeler od njega ili nje. Zato kad osoba padne s lijeve strane, okrećemo kormilo na lijevu stranu, jer prvo će krma izbiti na suprotnu stranu i tek nakon nekog vremena pramac će otići na stranu osobe koja je pala. I isto tako to nam omogućava da cijelo vrijeme držimo tu osobu u videokrugu. Poželjno je također baciti kolut za spašavanje. Kolut za spašavanje nam označava mjesto pada i ako je osoba pala bez prsluka za spašavanje ili neke svijetle odjeće, bit će nakon milju dvije apsolutno nevidljiva. Nećemo je moći vidjeti, tako da nam kolut u biti označava mjesto pada da lakše možemo pronaći osobu koja je pala u more. Što se tiče požara i eksplozije, protupožarna zaštita na brodu se razrađuje već pri njegovoj gradnji i tada se izrađuje osnovni protupožarni plan, firefighting plan ili evacuation and firefighting plan. On se nalazi u hodnicima u nadgrađu i na ulazima u nadgrađe u posebnim crvenim kutijama i na njima je slikovito naznačeno da se u njima nalazi protupožarni plan. Taj protupožarni plan to je presjek svih paluba koje brod ima, svih glavnih dijelova, i imate položaj, lokaciju svih sredstava za gašenje požara ili prateće opreme i samim time imate i sredstva za spašavanje i njihovu lokaciju. E sad, kome služi ovaj protupožarni plan? To je jedno od čestih pitanja. Ne služi putnicima. Putnici, ako se uopće znaju znači da su na pramcu i na krmi ili lijevo i desno na brodu, to je već napredno za njih, tako da od njih tražiti da oni sad sa tog dijagrama znaju gdje su oni, a gdje treba otići, to je već viša matematika, što bi rekli. Da li služi posadi? Posadi služi u početku da se što prije upoznaju sa samim brodom, sa samim rasporedom, međutim, nakon nekog vremena posada mora znati gdje joj je najbliži CO2 aparat, gdje joj je najbliži hidrant, gdje je najbliže vatrogasno odijelo i aparat za disanje. Ona to mora znati bez da ide pogledat na protupožarni plan. Tako da protupožarni plan za posadu služi samo u početku da se brže upoznaju sa brodom. Tako da možemo reći da ni njima ne služi i onda su nam ostale samo treće osobe, odnosno treća solucija, a to su osobe koje su vrhunski osposobljene za gašenje požara, a ne znaju ništa o brodu. A to su vam vatrogasci sa kopna koji u slučaju potrebe dolaze pomoći i onda oni uzimaju taj protupožarni plan, gledaju što imaju, s čime raspolažu i pripremaju svoju akciju na temelju tog protupožarnog plana. Evo kako taj protupožarni plan izgleda otprilike. Imate, kao što sam rekla, presjek svih paluba i sa strane imate legendu da znate šta od ovih ikonica znači. Što se tiče samog gašenja požara, odnosno pristupa akciji gašenja požara, uvijek ćete imati na brodu dva tima. Jedan gasi, a jedan suzbija širenje. Požar se širi prema gore u sekundama, lijevo i desno u minutama, a prema dolje u satima. Tako da imamo dvije ekipe koji dolaze bočno prema požaru i one suzbijaju širenje, a jedna ekipa dolazi odozgora i ona gasi požar. Požar gasimo odozgora, naravno ne direktno odozgora, govorimo o nekoj dijagonali, a lijevo i desno govorimo o suzbijanju širenja požara.
I kao što sam rekla, pripazite na lokacije protupožarnih vrata, bit će označene na ovom protupožarnom planu, ali i na samim vratima bit će ili nešto crveno ili narančasto ili velikim slovima da se iz aviona vidi fire door, protupožarna vrata, tako da se nemate što misliti, kroz ta vrata ne bi trebali planirati proći u slučaju nesreće jer će najvjerojatnije biti zatvorena. Svaki član posade mora biti osposobljen za protupožarnu zaštitu, a vaše dužnosti i obveze u slučaju požara su vam istaknute na rasporedu za uzbunu, odnosno na master listi. Ovo master nije zapovjednička lista, nego master je okupiti. Master lista, lista za okupljanje, odnosno naši su to preveli raspored za uzbunu. Izvadak iz ove liste nalazi se u vašim kabinama. Ono što još morate znati da kad ste otkrili požar, kad ste otkrili požar, morate pristupiti prvo alarmiranju ostale posade, pa tek onda gašenju požara. Osim ako ne govorimo o iznimnom malom požaru koji možete odmah u roku 10, 15, 30 sekundi riješiti. Zašto je jako važno da alarmirate ostalu posadu? Morate osigurati potporu. Ako krenete nešto raditi, a niste osigurali da neko zna da to idete raditi i neće vam doći u potporu u nekom skorom vremenu, prilikom tog gašenja, tog malog požara, može se desiti da se onesvijestite, da se spotaknete, da padnete, da se ugušite i niko sad ne zna da ste vi uopće počeli gasiti požar jer niste nikoga obavijestili. Tako da, ako morate birati između gašenja i alarmiranja, onda prvo alarm, pa onda gašenje. A ako ne trebate, onda probajte istovremeno, dakle to su radnje koje se radi istovremeno, znijećite onaj alarm sa strane koji ima u svim hodnicima. Naravno, više branje svi brodovi imaju i sustav detektora koji će u takvim situacijama i dojaviti mostu lokaciju požara. Da bi ugasili požar, možete se poslužiti metodom hlađenja, gušenja, uklanjanja gorive tvari ili sprječavanja kemijske reakcije. Prije ovo bio trokut koji se sastojao od topline, zraka, odnosno kisika i gorive tvari da bi dobili požar. Međutim, kako se je događalo da iako imamo toplinu i kisik i gorivu tvar, nije dolazilo do požara, očigledno je bilo da još neka četvrta stavka mora biti prisutna da bi došlo do požara i to je kemijska reakcija. I sad, imamo vodu, voda uklanja toplinu. Pjena također uklanja toplinu, ali djelomično i guši, uklanja kisik. CO2 guši, uklanja kisik iz ovog tetraedra izgaranja. Ukoliko uklonite drvo, uklonite paletu, ugasite plin, s time ste uklonili gorivu tvar, a sa kemijskim prahom, samo ime mu kaže, s njime sprečavate kemijsku reakciju i tako gasite požar. Sljedeća opasnost smo rekli da je nasukanje. Nasukanje možete, kao što vidite ovdje na gornjoj slici, može biti namjerno i na donjoj slici nenamjerno. Što je to namjerno nasukanje? Namjerno nasukanje je jedan od najtežih manovri koje kapetan, zapovjednik broda, mora izvesti, jer da bi ga izveo pravilno, mora nasukati brod na točno određeni dio obale, na točno određeni način, tako da nakon nasukanja brod ne poprimi veće oštećenje nego je imao prije nasukanja. Kad će kapetan se odlučiti za ovaj manevar nasukanja? Kad brod poprima toliku količinu vode da ga jednostavno ne može zadržati u plutajućem položaju i sad tu kapetan mora poznavati i oceanologiju i vrste morske dna i čitati vremensku kartu. Odnosno, nakon nasukanja ne smije se brod zbog utjecaja vjetra i valova i drugih elemenata prevrnuti. Inače, to se smatra da nije adekvatno napravljen manevar namjernog nasukanja. A do nenamjernog nasukanja dolazi zbog kvara na strojevima, ljudske greške ili loših vremenskih prilika. Sljedeća opasnost su nepovoljne reakcije opasnog tereta. Ovo ovdje na slici što vidite je brod koji prevozi ukapljene plinove. I rizik rasutog tereta. I sad se tu postavlja pitanje što je opasnije? Ukapljeni plinovi ili nafta ili riža i žito, kukuruz. Plin, nafta, riža. Riž imate u kući, a nafta je tamo u autu daleko. A imate rižu,
a riža je opasnija. Kako je riža, kukuruz, žito opasnije od nafte i plina? Iz jednostavnog razloga. Što se tiče zapaljivosti, nafta je zapaljiva, njene pare gore, ukapljeni plinovi također gore, njihove pare isparavanja gore. Tako što se tiče zapaljivosti, nafta i plin su opasni. A što se tiče riže, recimo na primjer, ona ne samo da je zapaljiva, nego je samo zapaljiva. Ima svojstvo da se sama zapali. Dok ovdje u ovom slučaju, ako imamo naftu, barel nafte, možemo bacati šibice, 1000 zapaljenih šibica, ko zna hoćemo li i kad ćemo uspjeti zapaliti površinski sloj nafte. Mora biti točno određeni postotak nafte i zraka, odnosno kisika, iznad nafte da bi mi postigli da tu smjesu površinski sloj da zapalimo pare iznad nafte. Dok riža ne moramo je ništa niti taknuti, samo gledamo u nju nakon nekog vremena, ona se navlaži, nabubri i sama od sebe se zapali. Tako možemo reći što se tiče zapaljivosti, možemo staviti 51% da je riža opasnija u odnosu na 49% nafta i plin. Što je razlog zašto je riža, žito, odnosno rasuti teret puno opasnije od tekućeg tereta? Ako imate bocu vode ispred sebe kao što ja imam, okrenute je tako da je horizontalna i sad valjajte bocu naprijed nazad. Nemojte prejako ako je to neko gazirano piće da ne bi kreirali mini bombu. Ja imam vodu. I sad, svojstvo tekućine je da kad prestanemo mi valjati brod, odnosno kad se brod prestane valjati, tekućina se sama od sebe umiruje. Ima tendenciju da sama sebe umiruje, sama se nastavlja valjati lijevo i desno i umiruje se u tom skladištu. I ako okrenemo brod lijevo, voda uvijek stoji u stabilnom vodoravnom položaju. Kako god mi okrenili brod, odnosno skladište, tank ili bocu vode koju držite ispred sebe, voda se stavlja u horizontalan položaj. Sad već vidim da znate koji je problem kod riže. Brod se nagne lijevo, riža ode lijevo i ostaje lijevo i prevrće brod. Tako da danas jako rijetko možete naići na ovakve brodove koji u ovom jednom otvorenom grotlu prevoze rasuti teret, jer ovo je brod se nagne 10-20 stupnjeva, veliki, iznimno veliki rizik prevrnuća broda, tako da danas ovakva otvorena grotla više manje se izbjegavaju, nego imate manja grotla, manja skladišta gdje se pomalo krca rasuti teret kako bi se spriječilo da jedna velika homogena masa tog tereta uzrokuje prevrnuće broda. Možemo dalje. Na pomak tereta. Ovdje sam stavila kao primjer kontejneraš, jer za razliku od svih drugih brodova koji prevoze teret, kontejneraš se može reći da ne prevozi teret. Jer jedanput kad vi stavite kontejner na kontejneraša, on se ponaša kao dio broda, kao Lego kockice. Ako ste se igrali ikad sa Lego kockicama pa ste ih sve spojili u jednu kocku ili kvadar, pravokutnik, što već, sami znate da je u takvom položaju apsolutno nemoguće izvući neku od središnjih kockica. Bočne možete, bočne rubne možete, ali one srednje, bilo gore, dole ili po sredini, same one gornje ploče, fizički je nemoguće za izvaditi. I to je razlog zašto kontejneraši su danas jako popularni, jer ako se ispravno slože na brod, kontejneri se ponašaju kao dio broda. Međutim, naravno, ako falite jednu stranu, odnosno ako jedna strana nije dobro zahvaćena, može doći do potpunog gubitka tereta u tom slučaju, odnosno da izgubite više manje sve kontejnere koje imate na brodu. A još tu možemo reći što se tiče pomaka tereta, svi tereti na brodu bi trebali biti učvršćeni tako da ili se ne kreću ili imaju minimalnu količinu kretanja koja neće smanjiti stabilnost broda. I zadnje što nam je ostalo je sudar brodova, brod-brod ili brod-obala. I ovdje na ovoj slici, zato sam je i odabrala, možete jasno vidjeti protusudarnu pregradu, odnosno gdje ona odista se nalazi. I vidite ovdje ovo što izgleda kao škrge na brod ima. To je taj učinak fleksibilnosti protusudarne pregrade. Brod je poprimio udar sa ove strane i sad ta prva protusudarna pregrada je spriječila da ta sila udara, udarca,
se proširi dalje na konstrukciju broda. I ovdje se brod suzbio kao harmonika i tu se sila raspršila i prestala djelovati. I sad, s ovakvim oštećenjem, iako izgleda grozno, svaki kapetan više manje može doći do najbliže sigurne luke bez problema. Na koji način? U krmene tankove ukrca više balastne vode, tako da spusti krmu, a podigne pramac, tako da ne ulazi previše vode ovdje, aktivira sve pumpe koje ima i ispumpava vodu, kako voda ulazi, ispumpava vodu i nastavi ploviti do najbliže sigurne luke gdje će se izvršiti popravak ili on je baš ne izgleda kao novi brod, možda će ga poslati u rezalište. Sve ovisi o kvaliteti ostatka broda, odnosno o brodaru što će on procijeniti. Ali ono što je za nas bitno, vidite ovdje, čak i uz ovako oštećenje, brod može nastaviti ploviti zbog tih protusudarnih pregrada. Također, što se tiče sudara, imate i pravila za izbjegavanje sudara na moru, ali međutim, kako je već prošlo 30 minuta, to je recimo neki limit, sad bi recimo već da ste u učionci tražili pauzu i gledali me potpriliko blido, sad ću ja vama dati pauzu i onda se vidimo na drugom dijelu iz sigurnosti na moru.